Pa mislim da li trebam trošiti riječi i pričati o igraču koji je 15 godina na vrhunskom nivou, najbolji igrač u ovom povijesnom nogometu koji iz godine u godinu dokazuje kakva je mašina, zaslužuje svaki respekt i mislim da ga možda nekad ne zaslužuje neku kritiku, ali to što on radi i Messi, to su samo dva igrača na svijetu, tako da bit će teško, definitivno. Pričao o njegovim godinama, ali mislim da opet ljudi zaboravljaju statistiku kak igra, koliko zabija, tako da uvijek je i opasan i sa 35, 36 ili sa 40 kad bude i dalje igrao, tako da, ali nije samo Ronaldo, nego je Portugal, cijela ekipa koja ima jako puno dobrih igrača koji igraju u svjetskim klubovima. Biće teško, definitivno.